Pozdrav i dobrodošli u ovaj poseban format e, mog kanala gdje u biti pričam u jednom teku ne dodajem nikakve efekte i zato vi dobijete jedan ekstra video u tjednu. Šta nije li to super? E, danas pričamo o miniseriji Černobil. Miniserija Černobil. Ono mini je jako važna stvar u, celu, u svemu tome. Znači, ovo nije serija gdje ćemo dobiti drugu, treću, entu sezonu. Ne, ovo je pet epizoda po kojih, od kojih sat vremena i to je to. Cijela priča je ispričana u tom formatu i to mi je prekrasno. Naime jako često od kad malo konkretnije pratim te serije vidim problem gdje je zadano da sezona mora imati X epizoda i onda jako rijetko se desi da je točno tih taj broj epizoda dovoljan da se ispriča priča na jedan koherentan fluidan način da ne osjetite viškove, da ne osjetite nekakvu žurbu, nego ovo je taman. I u biti dođete, dođete dakle sa nekakvim scenarijem, projektom, jel kao producent, kažete ja hoću ovo snimiti, trebam mi toliko novaca, toliko epizoda. I HBO će to rado ispoštovat. Dobro, neće baš rado, morate ih dobro uvjeriti ali s ovako kvalitetnim materijalom stvarno nisu mogli faliti. I ovo je došlo taman kada je Game of Thrones završio kao svojevrsno iskupljenje ili da nas podsjete da su oni ipak i dalje fucking HBO koji imaju najbolje serije na svijetu, malo si pobrojite, pa ćete vidjeti da stvarno imaju najbolje serija na svijetu. Uh, I opet, taj mini serija format je fantastičan jer je vrlo konkretan i kada se završi, gotovo je nema dalje. Ja se samo nadam da će, nakon što je ovaj Černobil tako dobro prošao, da će i dalje se držati tih nekih, ajmo reći, povijesnih tematika, po velikih događaja koji su, ajmo reći, u velike oblikovali našu sadašnjost, a ovaj, i prezentirati ih na ovakav način. Jer ovo je bilo super. I inače, ljudi koji ne gledaju serije jer, ne znam, nemaju vremena, tih cirka pet sati koliko bi morali potrošiti na tih pet epizoda, mislim da to nije tolika drama. To razvučeš kroz tjedan dana, dva tjedna, a uživat ćeš, ja mislim, u svakoj. Dobro, uživati je možda malo teška riječ, obzirom na seriju gdje se ljudi doslovno tope od radijacije, ali kužite što želim reći. Napravljena je jako, jako dobro. I fora je što je u biti baš pet epizoda, ne četiri, tako da uzet ćeš si, ne znam, uh, HBO Mjesec dana besplatno, HBO Go, jel? I onda sljedeći, i za tu petu epizodu moraš platiti pet eura, koliko inače mjesec košta, da bi pogledao seriju do kraja, jer, jer tako. Inače, ja uzimam HBO Go i jako sam zadovoljan time, vrlo sam komotan postao zadnje vrijeme. Uh, uglavnom, uh, ovdje se naravno radi o poznatoj katastrofi u... Uh, eh, nuklearnoj elektrani u černobilu i u biti posljedicama, odnosno posljedicama koje su se desile netom nakon te nesreće. I to je u biti prezentirano vrlo, vrlo uvjerljivo i vrlo, vrlo autentično. Naime, kroz cijelu seriju vi osjećate tu nekakvu tjeskobu, nelagodu, neću reći depresiju, ali ove prve dvije riječi su to puno bolje rekle. Znači, baš ne možete odlijepiti oči sa ekrana, ali svejedno vam, sve, e, sve vam nije drago to što gledate. Ali je stvarno dobro napravljeno, tako da želite to dalje gledati. Serija je jako, jako autentično, to sam zaboravio reći. Znači, od lokacija, od e, kostima, rekvizita, e, čak i soundtrack e, na momente, e, gradacije boja, palete boja koje se koriste u filmu su vrlo onako... od. E, Blijede sive do intenzivnije sive, to mi se jako svidjelo. Mislim, dodatno napucava tu tjeskobnu atmosferu i stvarno zaokružuje tu priču da ta serija stvarno izgleda kao da je iz 86. Skoro bi mogo reći da je to, ne znam, odgovor na Stranger Things, ali sa strane HBO. Onako, za odraslu publiku, a nadam se da ovi uglavnom gledaju malo odrasle i zrelije osobe. Po mojem subscriber ovaj, demografiji čini mi se da uglavnom jesu 18 plus ekipa na ovom kanalu, što mi je jako drago. E, e i naravno, da bi to sve tako lijepo i autentično prodao, moraš imati glumce za to. A ovdje su stvarno izvrsni bili. Jared Harris, Nikad ga nisam, ja mislim, gledao u nekoj boljoj ulozi nego što je ova ovdje je stvarno bio na vrhu. Očekujem da ga se barem nominira za nagradu ako već neće osvojiti. I onda naravno Stellan Skarsgård poslovično dobar i Jesse Buckley, ako se ne varam, isto odlično, odlično nosi tu seriju. I ovaj, što se tiče tehničke izvedbe, napravljeno je odlično. Ja vjerujem da tu CGI-a ima dosta, ali je tako dobro napravljen da ga ne primijetite. Tako da svake pohvale svima koji su radili na tome, to je napravljeno totalno autentično. Ne znam koja druga riječ bi bolje opisivala opći dojam ove serije nego što je. Znam da nije sve povijesno točno kako se prezentiralo u seriji. To mi je jasno i to sam malo čitao i naravno. Međutim, vi jako teško možete to prilagoditi u TV format bez nekakvih konkretnijih rezova. Tako da, mislim da odluke koje su se napravile za prikaz ove serije su u biti bili ispravni i problemi kojim se naši likovi bave su zaista problemi koji su postojali tamo. E sad, da li je netko rekao baš tu rečenicu ili da li je ta osoba baš postojala, to je ovdje manje važno. Manje, ono važnije je u biti vidjeti obseh tih posljedica i što je u glavama tih ljudi bilo u tom momentu kada se ta katastrofa događalo. Ovaj, I jako mi je drago što je ovo jedna serija koja je uspjela objasniti kako točno funkcionira nuklearna elektrana. Što mnogi vjerojatno ne znaju, mislim nisam ni ja znao do sada. Znao sam za radioaktivno zračenje i otprilike taj mi je dio bio jasan, ali kako sama Elektrana radi, to ne. A ovdje je to objašnjeno stvarno da praktički i dijete to može shvatiti. Opet, ne preporučam djeci da ovo gledaju, ovo stvarno nije za njih. Tu nema veselja, tu je samo tuga i beznađe, Vrlo, vrlo ružno. Ali uh, jako mi je drago da su uspjeli na, tako lijepo približiti tu problematiku kojom se u biti i naši likovi ovdje bave. Tako da i tu jako, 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 jako dobro, dobro, dobro dojam. I jako mi je fora, znači, obzirom da se to dešava na zalazu e, Sovjetskog saveza, nisam siguran da se ovakva katastrofa desi na primjer, nekakvoj Hrvatskoj i bude trebalo evakuirati jedan grad, kao što je Černobil, e, koliko bi to bilo brzo i uspješno. Obzirom da, ne znam, kada, ja sad ne znam, komitet, se to tako zove vrhovno tijelo, ne znam, njima treba, ne znam, 500 autobusa za evakuirat određeni grad. Oni će naći tih 500 autobusa jer služiš Sovjetskom savezu, bla bla, za ono, mi smo svi, kako bi rekao, kolektivi i tako. A šta ćeš ovdje? Zvat Flixbus, Arivu i joj biste mogli doći, trebamo hrpu autobusa za evakuirat ljude. Taj, u tom smislu mi se čini čak da je socijalizam bio tu dosta efikasan kad je trebalo hrpu ljudske snage i opreme angažirati jako brzo bar sam stekao takav dojam. Ispravite me ako riješi. Ja sam imao ravno dvije godine kad se Černobil desio. Ako ste stariji od mene i znate nešto o tome uh, iz osobnog iskustva, slobodno se raspišite u komentare, rado ćemo pročitati, siguran sam svi. Um, s druge strane, isti, isto to tijelo koje to tako organizira i vlada vrlo onako čvrsto, uh, je bilo vrlo, ajmo reći, nisu se htjeli pokazivati slabijima pred zapadnim cijelama, što ima smisla. Međutim, to te na kraju uh, koštalo glave i u biti u zadnjoj epizodi se jako lijepo poentira da sve te laži jednom dođu na naplatu. I to nemaš bolje metafore za toga od toga nego taj Černobil. Znači, oni bi zataškali Černobil da su mogli, međutim, nisu mogli jer su se radijacija se osjećala u Švedskoj. Tako da, jednostavno, ono, nisu morali, nisu mogli izbjeći tu situaciju nego ovako. Ok, sada ne ulazim previše u spoilere, obzirom da je ovo povijesna, povijesna serija, jel? serija. E, samo još ne znam što bih rekao o ljudskim žrtvama. Isto, e, portretirano nam je u biti kako je to pogodilo e, ljude koji su se našli neposredno u trenutku katastrofe, nedugo nakon, pa malo češt, kasnije nakon Uh, neki civili, neki, ne znam, uh, ljudi koji su bili u blizu njih i tako. Uglavnom, uh, sve je to lijepo portretirano, to nije nužno točno tako kako se desilo. Ali čisto, shvatite to, ne znam, ta jedna žena, ta jedan čovjek, pa puta deset tisuća. Čisto da bi stekli dojam o količini te problema i... To je dan danas traje. Mislim, i dalje vi posto imate tu zonu u koju ne, se ne smije ulaziti jer ćete vjerojatno umrijeti vrlo brzo od te radijacije. I već u prvih par epizoda nam je jasno dano do znanja koliko je to opasno i štetno, i konstantno nas je to ko seriju e, i podsjeća. E, tako da, e, svaka čast ekipi koja je napravila ovu seriju, vidi se da su jako. Glupo je mi je reći voljeli taj materijal, ali dali su mu dužno poštovanje. I dužno poštovanje svim tim ljudima koji su sudjelovali u tim naporima da se u biti šteta čim više umanji. I da ovaj, praktički moglo se stvarno desiti da mi i ja ovdje, ne, vi i ja ovdje ne bi ovako se gledali da se nisu neke stvari da su se neke stvari možda propustile napraviti ili napravile drugačije. Tako da, u tom smislu, serija mi je apsolutno ono, obnovila mi je respekt za sve to i iako sam znao otprilike što se tamo desilo ovako portretirano na ovaj način, ono, glupo mi je reći da e, bolju, ajmo reći kao nekakve instrukcije iz povijesti, jer nije to točno tako povijesno dobro preneseno, ali ne možeš to točno prevesti kako se desilo, a da od, od toga napraviš gledljivu seriju. Adaptacija se zato zove adaptacija, jer prilagođavaš formatu. I ovdje su to 100% uspjeli. Ocjenu naravno ne dajem, daću samo apsolutnu preporuku svima koji još niste eh, pogledali. Pogledajte, kratka je, dobra je, uloviće će vas. Ako ste malo dijete, nemojte gledati jer vjerojatno pola toga nećete skužiti i nemate vremena. Mislim, nemate vremena. Gledajte Marvel, lakše vam je to. Eto, to je to. Hvala subscriberima, hvala vam, ako ste se sada subscribe like, share, subscribe, ili kako već to sad kažem. Hvala donatorima na Paypalu i Patreonu. I to je to, u biti, vidimo se za koji dan izlazi, ja mislim, Aladin ili X-Men ili nešto tako, smislit ćemo nešto. Eto, ajde, hvala lepa, lako će.